Sportski pozdrav, dragi gledatelji i slušatelji Pulkasta. Novo vaterpolsko druženje zakazali smo se donedavnim kapetanom Barakuda Ivanom Krapićem. Sve od 20 godina dugoj igračkoj karijeri prepunoj medalja ne samo na klupskoj razini, već i jasno na onoj reprezentativnoj. Sve o najtežim protivnicima koji su ga čuvali na bekovskoj poziciji, ali ostavili smo tu za kraj i savjete za sve one buduće mlade centre čije vrijeme tek dolazi. Uživajte u narednim minutama. Ivane, dobrodošli u naš podcast. Hvala na pozivu i evo, drago mi je da smo našli vremena i za ovo snimiti. Našli smo vremena i to povratak u tipične vaterpolske obaveze, ali u jednu atipičnu sredinu, posebice ako gledamo vaterpolo svijet, jer 4 godine u Parizu, 4 godine u Francuskoj, bila jedna sezona u Italiji, nećemo računati još ove silne sezone u hrvatskom vaterpolu, ali za vas jedna nova avantura od početka ove sezone, a to je Litva. Pa je, da. Prošle godine, kako je završavala ta avantura u Parizu i općenito u francuskom vaterpolu, gdje se sve vodilo ka tome, sve zadnjih godina se vodilo ka tome i budžeti klubova i ambicije do Pariza. Mi smo imali jasni znak da će klub biti na tom nivou kako mi je bio zadnje 4 ili 5 sezona do Pariza i da je sve nakon toga dosta upitno. I tako da sam ja znao i odlučio već da idem iz Pariza, kako mi je prošle godine i onako znao sam i otprilike da mi je to i zadnja godina u reprezentaciji, tako da nisam imao tog nekog, da nazovem, imperativa igranja u nekoj jakoj ligi, u jakom klubu. Onda sam se odlučio otići u Žajbas i evo, nakon par mjeseci mogu reći da sigurno nisam pogriješio, jer eto, oni su bili najkonkretniji i najkorektniji što se tiče tog poziva koji sam dobio od njih prošle godine tamo u 5. mjesecu. Tako da, eto, nije mi žao i evo, otišao sam u jednu zemlju koju nikad prije nisam bio, u dio Europe gdje nikad prije rijetko ko od vaterpolista je tamo i bio, zato jer tamo mi obično kad putujemo idemo radi utakmica, a tamo se nije igralo vaterpolo na europskom nivou da bi neka ekipa jaka iz Europe gostovala, tako da evo, ja sam otišao tamo i jednostavno mogu reći da sam se oduševio i uvjetima koji ima Žajba za trening, recimo i gradom Vilnusom koji je prekrasan i eto, sve skupa jedan jako pozitivan dojam do sada. Poglavlje broj 20 vaše igračke karijere, ispravite me ako griješim, ali jedno jubilarno 20. poglavlje. Bilo je tu pregršt lijepih trenutaka i kroz klubski plan, kroz taj reprezentativni nivo, posebice ako uzmemo od 2021. od kako ste bili kapetan Barakuda, zlatne medalje na Europskom prvenstvu, na svjetskom, doduše za vas nije prva doduše, ali recimo prva kapetanska, i puno je tu nekakvih sekvenci koje mogu izvući, ali da ih moramo skupiti sve i zamisliti da je knjiga o vašoj karijeri u pripremi. Kako bi vi nazvali tu knjigu? Pa stvarno teško pitanje, s obzirom da... Ali će biti dobar odgovor. Da, bit će fantastičan. Pa ne znam, evo, sve te godine do sada u mojoj karijeri, ja sam rekao već više puta i stvarno to mislim, godine u reprezentaciji to su najljepši dio moje karijere, unatoč svim nekim i klupskim uspjesima s Primorem prije i svim ovim iskustvima što sam imao i u Italiji i u Jadranu i sada u Aziju zadnje 4 godine, ističe se i sigurno na vrhu te piramide su uspjesi s reprezentacijom, jer to je na kraju krajeva ono za šta sam ja i vjerujem svaki mladi igrač koji je počeo igrati vaterpolo sanjao, da igra jedan put za reprezentaciju, pa onda kada se to ostvari pa da se uđe u neku borbu za medalje, pa da se ode na olimpijadu i sve te nekako stvari su se slagale jedna za drugom u mojoj karijeri i sigurno, ali ovo što se tiče zadnje 3 godine moje karijere u reprezentaciji si sigurno najljepši period, ne samo zbog toga što sam bio kapetan, ja sam to i oduvijek i prije sam rekao više puta da to nije nešto, mislim to je jako velika čast i ja sam ponosan na to, ali to nije nešto što je mene nikad izdvajalo, ja sam uvijek gledao da mi je momčad na prvom mjestu, kako će ta momčad izgledat i u bazenu i van bazena i sve ove stvari koje su uvjeti da bi se napravio dobar rezultat. A kada me izbornik Tucak nazvao poslije olimpijskih igara u Tokiju da bi volio da se vratim i bilo tu stvarno puno neizvjesnosti kako će ta momčad izgledat, ali kad sam malo to vidio i pričao s dečkima kako ćemo mi momčad ima, kako će druge reprezentacije ima momčad, ja sam odmah rekao i nakon
odmah nakon prvog okupljanja da je ta momčad vrijedna medalje. I na tu izjavu se dosta ljudi onako posprdno i smijali i onako podcjenjivali nas. Ali na kraju se ispostavilo da ta momčad ostvarila najbolje uspjehe u jednom olimpijskom ciklusu u povijesti. Eto, toliko o tome koliko je ta izjava bila u tom trenutku nepromišljena. U biti je bila istinita. Vaš reprezentativni put zapravo kreće tamo od 2009. kada vas je Ratko Rudić pozvao u reprezentaciju prije onog svjetskog prvenstva u Rimu. Doduše bila ona jedna godina prije, kada su se podijelile reprezentacije, odnosno bila je A i B, čini mi se radi svjetskog kupa, ali ajmo reći neki generalni, onako, početak puta bi bila ta 2009. Je, 2009. sam došao prvi put na pripreme za svjetsko prvenstvo u Rimu i tu nisam išao naravno na svjetsko prvenstvo jer kada dođe mladi igrač u onu konkurenciju kakva je bila 2009. u hrvatskoj reprezentaciji gdje su na mojoj poziciji bili Hinić i Dobud, najbolji centarski tandem u tom trenutku sigurno na svijetu i ja sam došao kao mladi igrač dati sve od sebe, učiti od njih, naći se prvi put u tom društvu, živjeti sa svim tim šampionima cijelo to ljeto i išao sam na finale Svjetske lige u Podgorici. To je bila moja prva medalja gdje smo osvojili srebro. I tu sam prvi put i nastupio i sjećam se toga protiv Južne Afrike i sve mi je to onako, ja se dosta tih nekih momenata bitnih i lijepih se onako još uvijek sjećam kao da su bili jučer. Tako da isto tako i tog turnira i poslije sam igrao još 2 utakmice, bio sam 14 igrač, ali se moglo mijenjati onako svaku utakmicu i jedno predivno iskustvo i onda sam od te godine pa svaki do sada bio na pripremama dok nisam ušao. 2013. sam otišao na mediteranske igre, ali prvo veliko, ajmo reći tako, pravo natjecanje za mene je bila olimpijske igre 2016. godine u Riju. Rekli ste da ima puno trenutaka koje se rado sjetite, ali zanima me koji je onaj kojeg najviše vrtite u glavi, nešto na što se najviše vraćate, možda neka utakmica, možda ne znam, neki trenutak baš iz tog reprezentativnog dijela karijere. Pa bilo ih je puno, sad teško mi je izdvojiti jer onako kad me pitaju koja je medalja ti najdraža, sve su mi drage, teško, zato jer svaka ima, ne samo zbog sjaja, svaka ima, jer su, ne znam, tu su i 2 svjetska zlata, i europsko zlato, i olimpijsko srebro, ali svaka ta medalja ima svoju priču neku, i mi timsku, ekipnu, i svaki od nas ponaosob svoju individualnu priču, šta se događalo prije, šta se događalo kasnije, tako da, evo, ne znam, prije Rija, to mi je bilo prvo natjecanje gdje sam uspio ući među 13 da odem na olimpijske, i odmah su bile olimpijske igre, jedno najveće natjecanje. Onda ne znam, prije Budimpešte sam bio upitan hoću li uopće ići jer sam zadnje kolo u Italiji slomio rebro, došao sam na pripreme 20 dana iza svih, onako, sve je bilo dosta upitno, pa ne znam, Split, ne znamo kako ćemo izgledati, nova reprezentacija, 8-9 novih igrača u odnosu na godinu prije, a mi igramo doma, imperativ, znamo kako je kad igraš doma, sve osim zlata praktički, neću reći da nije uspjeh, jer svaka medalja je uspjeh za hrvatski vaterpolo, ali kad igraš doma imaš taj imperativ da se dođe do te završne utakmice tog finala. I onda sad opet i Doha koja nam je došla nakon što europsko finale smo izgubili na onakav način tu u Zagrebu, nismo uopće bili svjesni na tim pripremama, nismo, što je rekao i Ivica više puta, nismo ni radili taktiku ni ništa, samo smo se nekako, to je bila terapija glave tamo u Rovinju. Tako da, evo, svaka ta medalja ima svoju priču i svaka ta medalja je iskovana, najmo reći, na neki drugačiji način, ali uspješan način, pogotovo, evo, sad ta zadnja Doha, svjetsko prvenstvo, stvarno. Nešto s čim ste vi završili svoj reprezentativni dio karijere, ali ono što bih ja još voljela istaknuti i osvrnuti se na to, Talijani ima jedan super izraz, capitano non giocatore. E sad, u situaciji kada mnogi igrači u razgovoru i s izbornikom i jasno kada se pred njih stavi reprezentativni plan saznaju da možda nisu toliko dio više te ekipe, odnosno da neće biti tolika minutaža u pitanju, neki bi se jednostavno zahvalili i rekli ok, hvala, bilo mi je drago biti dio ove priče. Vi ste bili na Europskom prvenstvu dio njegovog stožera, odnosno bili ste na klupi s dečkima. I kad niste igrali, bili ste najglasniji iz klupe, uvijek ste bili tu da i kapetanski povedete, bez obzira na to kakva minutaža bila u pitanju. I baš je to nešto što bih istaknula kod vas, jer uvijek ste bili tu i uvijek ste stavljali interes ekipe i ono što mi možemo postići, a ne ja kao osoba i kao individua. Pa vezano za to Europsko prvenstvo, ja se sjećam, mi smo bili na pripremama u Beogradu, gdje mi Ivica objasni situaciju da on trenutno mene ne vidi među 15, ali da
bi želio da ja budem dio ekipe, dio stožera na Europskom prvenstvu. Ja sam u tom trenu, da mi je bilo drago, nije. Ja sam igrač, ja sam htio igrat kao i svaki normalno igrač, ali u tom trenutku gdje mi još nemamo vizu za olimpijske igre, gdje mi igramo opet doma, opet je imperativ dobrog rezultata, opet sve to skupa, jednostavno u tom trenutku gdje sam osjećao da bi bilo od mene jako neodgovorno, prije svega, da ja sam rekao ne, ja to neću, ja idem doma. To za mene nije bila opcija, ja sam rekao nema problema, sve što god treba, ja ću biti tu, ja ću biti podrška, brinut se da, ne znam, dečkima budu sve u redu sa kartama za utakmicu, ako treba i dodavati vodu, meni to ništa nije bilo teško, zato jer sam znao da mi jednostavno imamo imperativ otići na te olimpijske igre. A samo prvo mjesto iz Zagreba nas je u tom trenutku tamo vodilo. I sada da napustim momčad prije toga, jednostavno meni nije, i tu neku mirnoću remetim u ekipi, to jednostavno za mene nije bila opcija i jednostavno ja sam prihvatio što je izbornik tražio od mene, jednako tako i u Dohi i na priprema i za Pariz, za olimpijske igre i eto, radio sam te zadnje godine jednako kao da mi je prva, jer sam znao da je vjerojatno zadnja i htio sam je napraviti najbolje, najpoštenije, najjače što sam ja u tom trenutku mogao. I tako sam je napravio. Sad rezultati su na kraju krajeva bili odlični na sva 3 natjecanja, što jednostavno, eto, to me jednostavno ispunilo jednako kao da sam igrao. Eto. Jer ja sam i kad sam se vraćao u reprezentaciju 2021. što sam stariji, ma i općenito kroz karijeru uvijek sam mislio, i to smatram i dan danas, da u vaterpolu i svakom timskom sportu te određuje uspjeh momčadi. Ko se više sjeća ko je bio MVP nečega, najbolji strijelac, igrač, najbolja sedmorka, ali svi znaju ko je bio olimpijski prvak 2012. Ko je bila srebro, ko je bio svjetski prvak u Dohi, europski u Splitu, to svi znaju. A ko je bio sve ove druge individualne nagrade, to se vrlo brzo zaboravi i znam da tako i razmišljaju svi moji prijatelji iz reprezentacije koji su sve ove godine igrali s nama, jer smo mi na taj način i odgajani od malih nogu. Imali smo jedan super serijal na društvenim mrežama Hrvatskog vaterpolo saveza, zvao se Upoznaj Barakude, baš prije onog svjetskog prvenstva u Fukuoki. I sad jedna sjajna rečenica je bila kao odgovor na pitanje koji je tvoj najdraži, najbolji savjet kojeg si dobio kroz karijeru, a odgovor Ivana Krapića je bio nikad ne odustaj. I vidimo u tome, vidimo recimo u svim onim, podsjetit ću naše gledatelje, po priličnom broju ozljeda kojeg je Ivan Krapić pretrpio za vrijeme svoje karijere i puknuti bubnjić. Rebra smo čuli ranije, zglob, da ne pričamo o ramenu koji je zapravo bilo najveći izostanak u Splitu. Mantra koja se ponavljala i koja se živjela definitivno ovih 20 sezona. Pa je, da, 20 sezona baš zvuči puno. Ali... Ma ne, jednostavno to nekako sve te ozljede i ne znam, tu je bilo i 5 operacija i tromboza i sve ta neke stvari. Nikad nisam to doživljavao kao neku tragediju. Sve to je onako dosta psihološki utječe na igrača, sad ti ne možeš igrati 5-6 mjeseci, sad ti ne znam, čekaš tu dijagnozu, što će reći doktor, što će reći magnetska rezonanca, što će reći pa oprečna mišljenja, sve to, ali sve to je sve dio sportaša. I to je nešto kroz što manje više svi prolaze. Ja to nisam shvaćao da sam sad kažen od nečega, zbog nečega jer sam ja ozlijeđen. To je jednostavno tako i mnogi igrači su propuštali velika natjecanja i utakmice velike zbog ozljeda. I meni je jedino drago što nakon svake te ozljede sam se ja vraćao na nivo koji sam bio i prije. Nijedna ta ozljeda me nije unazadila, nijedna ta ozljeda me nije bacila u depresiju, u očaj i sve te stvari koje se ponekad znaju događati sportašima kada ovako pričamo međusobno. I jako mi je drago radi toga da i u svojoj 35. 6. godini nakon svih tih ozljeda i operacija sam ostao na nivou da mogu konkurirati za momčad koja se bori za olimpijsko zlato, kao sva svjetska zlata na kraju krajeva i da sam bio dio nje. Eto, to mi je, na to sam ponosan, ne samo na sebe nego i na sve te ljude koji su bili uz mene u tom trenutku. Ja sad tu ne mogu ih nabrojati, ali evo, ja sad imam, kada malo ovako, baš na neki dan priča se, jer sam bio kod jednog prijatelja koji mi je postao u međuvremenu i prijatelj, jedan doktor, ortoped, doktor Mađarević, koji me spasio milion puta. Doktorica Vlasta Brozičević, kod koje sam bio isto neki dan u Selcima, koja tamo se sjećam praktički kod doma. Pa ne znam, doktor Marić, kako ga nazovem, mi spašava uho, upale, vamo tamo.
Tako i doktor Balić koji mi, sjećam se jedan put 2013. kad sam ozlijedio preponu sa godišnjeg, se čovjek vraća da me pregleda. Mislim, to su neke stvari koje ja ne mogu zaboraviti svim tim ljudima i drago mi je da sam imao sve te ljude i taj tim ljudi oko sebe koji su se brinuli o meni, koji su se nesebično davali na svaki moj poziv da budu na dispoziciji. Evo, ja nemam im kako zahvaliti nego ovako. Puno igrača s kojima ste dijelili one reprezentativne redove, imali ste ih na tom nekakvom igračkom putu odrastanja koji je krenuo u Riječkom Primorju. I zaista je teško ne dotaknuti se tog poglavlja vaše karijere, 11 godina dugog, jer počevši od onih prvih koraka, zapravo prvih zavesla, da se bolje izrazim, u bazenu s loptom, pa sve do kapetana i tamo, ali momčadi koja se u tom trenutku u jednom periodu svog klupskog rasta bori u finalu Lige prvaka, koja osvaja 2 puta duplu krunu, 3 puta regionalnu ligu, jedan onako segment i neizbrisiv trag kojeg ste ostavili tamo. Pa je, ta Momčad Primor, ja sam ušao 2005. u prvu Momčad zajedno sa mojim prijateljem Vrlićem i to ne zato jer smo mi bili nešto strašno dobri, nego zato što je otišlo 12 igrača godinu prije ča iz kluba zbog financija. Mi smo tu ušli, prve godine smo se borili, završili smo 7. od 8 ekipa. Znači, ekipa mlada, ekipa neiskusna, ekipa krajeva bez, nećemo se lagati, ni bez neke kvalitete, ali s godinama mi smo nekako uvijek taj klub je kroz godine rasao, dok nije onda došao naš predsjednik Predrag Sloboda, koji je poslije postao predsjednik Vaterpolo saveza, gdje je od jedne prosječne ekipe u Hrvatskom stvorio europskog giganta. I mi smo rasli tu iz godine u godinu, sve dok nismo došli do situacije da mi igramo Ligu prvaka, da mi punimo Kantridu, da ekipe koje dolaze na Kantridu jednostavno teško dolaze do bodova i sve te stvari, to su bile predivne stvari za riječki vaterpolo i općenito riječki sport. I sve do tamo, do 2016. kada je to trajalo, je stvarno to bio predivno jedno razdoblje moje karijere. Igrao sam doma, ekipa odlična, klub funkcionira super, dobro društvo, ekipa, stvarno, živjeli smo skupa i van bazena, baš kad bi ovako, sad kad sam već pri kraju karijere, kad bi gledao od klupsku taj dio bi sigurno rekao da mi je to najljepši dio klupskog vaterpola koji sam igrao i još doma u svom klubu nema ljepše. S obzirom da često novinari znaju postavljati ta pitanja, ne mogu ni ja odoljeti tom trendu, a to je kad pričaš ovako s nekim igračem, onda te jasno zanima kome je bio najteži suparnik, odnosno na njegovoj poziciji, u ovom slučaju centarskoj, koji je bio najteži, najgori, ajme bek protiv kojeg ste se borili. Pa, teško je to reći, ali ne znam, za mene su uvijek najteži bekovi bili naši bekovi hrvatski. U to vrijeme Buše i Damir Burić. Buše koji je bio onako dosta jak i dosta teži od mene, Burić koji je bio za glavu veći, sa dugačkim rukama i još je bio inteligentan u igri i onako karakterno jak, nisi mogao s njim se nešto nateza puno, pa ne znam, meni su i Buljubašić u to vrijeme i ovi današnji koji imamo, nisu ništa loši, Rino Burić, Žuvela, Biljaka, to su sve odlični bekovi i ja ću uvijek isticati jer tako i mislim da su naši bekovi bili najbolji bekovi. Bez obzira što stvarno imao i u drugim reprezentacijama, da se razumije, jedan Ivović koji dominirao je zadnjih 15 godina kao jedan kompletan igrač i strijelac i bek i lijevo i je igrao i stvarno izdominirao europskim vaterpolom i svjetskim vaterpolom u stvari zadnjih 15 godina, ali za mene su uvijek bili najteži naši hrvatski bekovi i uživao sam nadmetati se sa svima njima. Ima puno, vjerujem, među gledateljima onih mladih koji su tek zakoračili u svijet vaterpola i koji bi jedan dan voljeli također i nositi ne samo kapicu na klupskoj razini nekog od klubova možda koji smo spomenuli, već i ono reprezentativno jasno koja je svima cilj. Što bi rekli tim mladim vaterpolistima, ali želim ovo krenuti na nekakav smjer nekonvencionalnih savjeta, nešto što i možda treneri ne bih rekli, ali vi možete iz svoje perspektive. Ja šta bi im poručio, šta im ja mogu poručiti? Ja to govorim i sada i svojoj djeci koja su dosta velika, da uživaju ono što rade. Da i kad ideš i na taj trening, da ja i dan danas idem trening jer meni to zabava, jer meni to igra. I ako ga tako doživljavaš, puno ti je onda i veći gušt i trenirati, i igrat na kraju krajeva, i putovati, i ništa ti nije teško ako ti je to nešto što ti voliš. Tako da ja uvijek volim
govoriti tim mlađima i kad me nešto pitaju da najvažnije je da je tebi dobra atmosfera i dobra zabava na tom treningu. Da ti odeš tamo pa se malo podružiš s prijateljima pa poslije sjedneš na kavu. A trening se nekad bude, ima i teških dana i onih lakših, to je sve normalno, ali ukoliko nemate te atmosfere na treningu, kada dođeš pa se podružiš i s prijateljima i prije treninga i tokom treninga se našalimo, nije to ništa, nije to vojska da tu niko s nikim više ne priča za vrijeme treninga, to je možda nekad bilo tako prije, ali sad više nije i drago mi radi toga. Tako da evo, meni je najveći gušt zbog društva uvijek bilo kad sam bio mali doći na trening, a tako mi nije sada, evo iskreno. Ivane, hvala vam što ste izdvojili vrijeme za nas. Puno sreće dalje, jasno, u novim vaterpolskim avanturama u Litvi, pa ćemo onda, nadam se, možda iduće sezone razglabati još o nekim drugim temama. Pa evo, hvala vama na pozivu. Evo, drago mi je da smo uspjeli odvojiti malo vremena i za ovako popričati, pa evo, vidimo se i prvom prilikom opet. Dogovoreno. A hvala i vama, naši dragi slušatelji i gledatelji Pulkasta, do jasno neke nove vaterpolske priče koju ćemo vam donijeti nekog drugog puta. Lijep pozdrav!